lijepo. I onda ćemo dvrna koji je ovdje stava na koncert. Zvori u vratu. Evo ovdje možu obvesti. Ajmo neki cvjetić negdje. Crtate, jeli? Ja crtam cvjetić. Cvjetić crtaš, bravo. Ja crtam liniju. Liniju, bravo. Ja crtam evo i ja srce, odlično. On je srce nacrtao, bravo, zajče. Obojimo karte. Tako je. Obojimo ih. Pa za šta će služiti te kante, jel znate? Da, znamo. Zašta? Šta ćete da bacite u kantama? Stvarno? Bravo. Kako će tići, bravo.